Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Stjepan Lice, mir vam i dobro. Charles de Foucault, kojega je papa Franjo nedugo proglasio svetim, proživio je zahtjevan život, život koji ga je vodio sve izrazitije jednostavnosti. Rođen u Strasbourgu 1858. godine, bio je vojnik i istraživač. Nakon što je doživio susret s Bogom, shvatio je da je jedino što u životu želi, život s njim, i to život u malenosti, u skrovitosti među najnevažnijima. Nastojao je živjeti životom običnog radnika, životom što sličnijim Isusovom nazaretskom životu, životom u duhu Evanđelja i po tome biti brat svim ljudima. Svoj životni program sažeo je dvije riječi, Isus i ljubav, i između njih stavio znak jednakosti. Nastojao je, kako je to češće ponavljao, izvikivati Evanđelje čitavim svojim životom. No, u tom izvikivanju nije bilo nimalo bučnosti, nimalo nametljivosti. Bilo mu je dovoljno živjeti u neposrednoj blizini ljudi različitih životnih i vjerskih uvjerenja, napose među muslimanima i to u zabačenim afričkim krajevima. Ubijen je 1. prosinca 1916. Premda je čeznuo za životom u bratstvu, nakon svoga obraćenja živio je uglavnom sam, često se susrećući s mnogima, no vraćajući se potom u samotnost. Nijedan reflektor nije obasjavao njegov život, osim skrovitosti, tog Božjeg reflektora. Nakon njegove smrti, na temelju njegovih duhovnih zapisa, razvila se osobita, jednostavna i prisna duhovnost male Isusove braće i malih Isusovih sestara. Njihova bratstva žive širom svijeta, tražeći blizinu s onima na koje se svijet rijeđe obazire. Charles de Foucault živio je posvećen Bogu i ljudima. Posvjedočio je da posvećenost Bogu ne može biti izgovor za odmicanje od ljudi i da je svetost u običnosti itekako zahtjevna i vrijedna. Fra Bonaventura Duda znao je reći da je žalostan svetac, žalostan svetac. No, neprikladno bi bilo reći da je obični svetac, običan svetac. Biti običan svetac nije nešto uzgredno, nevažno. Obični svetac je itekako osobit svetac. Iznjedriti svetost u običnosti čudo je o kojem smo se mnogi imali blagoslova i sreće osvjedočiti. Čudo koje je mnoge od nas obradovalo i obdarilo. Različiti su iskazi svetosti, ali jedan duh, jedno evanđelje. Svaki osobit način života s ljudima i Bogom i svi teže istome izvoru. Čovjek duha raduje se svetosti svakoga svoga brata, svoje sestre. Raduje se što mu je darovano prepoznavati njihove tragove, živjeti s njima. Svaka svetost, i ona koja se živi u uočljivosti, i ona koja se živi u skrovitosti, podržava i ohrabruje život. I nijedan se svetac ne pojavljuje kao ičiji procjenitelj ili tužitelj, nego kao nadahnitelj, kao svjedok koji ustrajava i ne odustaje.